stupanje na snagu zakona o trgovini koji stupi na snagu u ponedjeljak, pardon, prvoga u subotu. Dakle, s ovim smo ispunili naše izborno obećanje iz kampanje iz 2000. godine, a za dva dana će biti točno 3 godine da smo uvjerljivo pobjedili na parlamentarnim izborima 2020. godine, a to je reguliranje rada nedjeljom. Novi režim rada nedjeljom koji podrazumijeva da se godišnje radi 16 nedjelja će se u potpunosti primijeniti od 1. siječnja iduće godine, a ovo tranzicijsko razdoblje, to je od 1. srpnja do 1. siječnja iduće godine, smo sukladno zakonu predvidjeli da se u pola godine radi 16 nedjelja na način da omogućimo svim akterima da se poslovno organiziraju. Ja smatram da je ovo veliki iskorak u jednoj ravnoteži između poslovnog života i obiteljskog života, da je ovo odluka koju pozdravlja ogromna većina hrvatskih građana, osobito onih koji rade nedjeljom godinama i radnici u trgovini, i siguran sam da ćemo se vrlo brzo navići na novi režim rada koji je kod nas primjeren zemlji koja je između ostalog je turistička zemlja, zbog toga smo i ostavili tih 16 nedjelja koji se radi. Jednako tako kao što su se mnoge europske zemlje navikle da je nedjelja ne radi za sve i to za sve reze. Prema tome, ovaj izbalansirani pristup mislim da je itekako dobar i primjeren Hrvatskom i njenom trenutku.